Lijepo vas pozdravljam, drage braće i sestre. Ja volim biti dolje među narodom. I evo, zadovoljstvo mi biti opet u Torontu. Zaista mi je lijepo ovdje sa vama, lijepo vas je vidjeti. Sad već vas puno poznajem i evo, zbilje je zadovoljstvo doći malo se i odmoriti na kraju krajeva i poslužiti. Tako da pozdravljam ovom prilikom i vas koji nas gledate puntem interneta i vas koji ste dolje u kuhinji koji spremate ovoga fini ručak. Tako da, evo, ja sam sretan zato što nastojat skratiti pošto je ručak, a vidim, kazaljka je točno na 12, dakle točno u podne sam krenuo i kad vidim da se kazaljka počne penjati, onda ću znat da se počnem penjati na živce vama, tako da ću onda ovoga skratiti. Uglavnom, mi ćemo ovoga jutra se ohrabriti s Bože riječi i vidit ćemo neke principe. Htio bih vas ohrabriti jer razmišljao sam malo koju propoved imati i ovaj tijan sam napravio zapravo dvije ekstra propovede, to ću onda u Zagrebu imati, ali za vas ću ipak nešto ponoviti od prije, iako sam nadogradio ovu propojed ovaj tjedan. Pa evo, htio bih se još na, kraju, na, na početku još pomoliti na, na kratko. Dragi naš najbeski oče, ovoga jutra želimo da nas ti blagoslovi, želimo tvoje prisutnost i želimo da Duh Sveti govori svakom od nas, da nas potakne i da uživamo u tvojoj nazvičnosti da uživamo dok nam otvaraš oči i da naša srca gore kao učenicima za da nas ti gospode rasvjetliš i da naša srca razgoriš sa plamenom ljubavi prema tebi, prema tvome dijelu i ti nas, Gospode, uspjeri naše korake i naše živote. Hvala ti na tome, Kristo ime. Amen. Svi ste čuli za Walt Disneya. On je 1953. šetao sa svojom obitelji po jednoj njivi. I kako se šetao po toj njivi livadi, ona je bila onako prazna, sasvim obična livada, prostrana. Ljudi su tamo isto tako šetali sa svojom djecom i on gleda kako je to sad zapravo suhoparno, onako dosadno je. Nema ništa, šetaš, ono, sunce te opali samo i šta, vratiš se doma i on vidi, to je malo onako bez veze. I on dobije ideju kako bi to bilo lijepo da tu ima sad nešto malo da djeca se provozaju, pa da su tu neke lutke, pa da malo neki vlakić tu prođe. I on počne razmišljati i on dobije ideju, on gleda tu njivu i on zapravo vidi nešto posebno. I on zove svog brata, dođi ti kod mene brzo. Šta je? Pa trebaš mi nacrtat ono što želim napraviti. Pa šta ćeš? Pa idem sad kod bankara i tražit ću od njih da mi daju novce kako bismo izgradili e, poseban park. I pa koliko ti novac treba? Samo 17 milijuna dolara. A to je bilo još 50 tri znate koji su to novci tad bili, koja je danas 50, 100, ne znam, baš je bilo puno novaca. Kaže, bankari nemaju maštu pa ćeš ti to njima nacrtati. I zaista on je crtao, crtao, crtao i nacrtao jednu mapu i on je s tom mapom došao i rekao je, evo mi ovo želimo napraviti. I zaista su napravili Disneyland. I ljudi su bili oduševljeni. I znate da su mnogi Disneylandi otvoreni, diljem amerike i diljem svijeta i sad je interesantno jednog su otvarali i kaže on je već umro volt je već umro i došli su na otvorenje i kaže on njegovoj ženi joj da je bar volt živ da vidi sve ovo što se sad dešava kaže on njemu bez brige budi on je to vidio odavno Odavno je to vidio jel je bio vizionar dok drugi ljudi vide običnu njivu on vidi Disneyland. I ono što Bog želi nas da danas, da nam otvori oči, da i od našeg života, od obične jedne njive može napraviti Disneyland, ali i da od drugih ljudi mi ne gledamo samo obične ljude, nego da vidimo Disneyland. Da od naše crkve ne vidimo samo puste klupe, nego da vidimo Disneyland, jer će ih Bog napuniti. To je ono što Bog želi. I mi ćemo danas vidjeti principe kako biti vizionar. Dakle, što trebamo napraviti? Jer ja prebrzo možda pričam. Dobro, onda ću... Evo, dobro, usporit ću pred kraj. <laughs> dobro, otvaramo dakle dijela apostolska desetu glavu. I mi smo već čitali ovaj događaj i zato ću ja samo uzeti par segmenata iz ovog događaja da nam pokažu te principe. Dakle, mi smo već čitali da je postaju Kornelije. Odmah da vam kažem, postoji potreba. Mi nismo svjesni da postoji velika potreba. Bog ima potrebu za ljudima i ljudi imaju potrebu za ljudima. Jer uvijek potreba dirigira viziju. I tu su ljudi koji čeznu za Bogom. Čeznu za Bogom. Oni iščekuju da im neko kaže nešto o Bogu. I on šalje ljude kod Petra. Međutim, oni su pogani. Doćemo do, poslije do tog segmenta. Međutim, hoću vas samo ohrabriti. U dijelima apostolskih 18. glava 10. stih kaže u ovom gradu ima još mnogo mog naroda kojeg treba spasiti. U Torontu ima mnogo još naroda koji se treba spasiti, koji treba biti ovdje. Mnogo naroda. I sad ćemo vidjeti kako mi do tog naroda možemo doći. E, prvi korak idemo mi vidjeti prvi korak što to trebamo napraviti evo kaže ovako deset glava to će biti devet istih kaže ovako sutradan dok su oni putovali i približavali se gradu uziđe petar oko šestog sata na krov kuće da se moli to je prvi korak jeste zamijetili šta se dešava mi nekako preletimo Ovog, ove događaje vrlo brzo. Zapravo Petar je došao u grad i šta on ide raditi? To je podne, evo točno u podne. Sad bi Petar se fino pojavio i otišao bi na jedno mjesto. A to mjesto se zove tajno mjesto, jer je odlazi na krov. I to odlazi da se moli. U pol bijela dana on odlazi da se moli. To je njegova navika bila. Dakle, Petar odlazi U tajnost. U tajnost. A Matej šesta glava, šesti stih, nama će reći taj princip. Matej šest šest će nama reći princip kojeg je Petar koristio. Kaže ovako, a ti kad moliš, uđi u svoju sobu, zatvori vrata, te se pomoli ocu svojemu u tajnosti, pa će ti platiti otac svoj koji vidi u tajnosti. Ti odi u tajnost, zaključaj se, ugasi sve uređaje, makni se sa interneta i poveži se sa mnom. I to Bog radi sa Petrom konstantno. I moram reći, ako nema ovog prvog koraka, ostali ne vrijede ništa. Dakle, ovo je baza. Ako nemamo odnos s Bogom svakoga dana, mi nećemo čuti uputstva. Jer u tajnosti Bog govori tajne. Na tajnim mjestima Bog govori tajne. A problem je što mi nemamo vremena otići na krov ili u podrum ili ja ne znam gdje vi koristite svoje vrijeme, ali ja u tušu mi najbolje, ja sad ne mogu, ovdje sam u gostima, pa vi mogu potroši puno vode, ali doma ja fino u kadu i pol sata se molim, jer tamo me niko ne gleda, nadam se, tamo me niko ne čuje, niko me ne može nazvat, ja se fino izlijavam svoju dušu Bogu, onda odem u šetnju pa se molim Bogu. Ujutro uzem vrijeme za Boga, navečer uzmem. I znate šta Bog radi? Bog govori na molitvi. Bog govori kad čitate Bibliju. Mi moramo uzeti vrijeme za to. Ako ne uzmemo, neće nam govoriti. Ne može nam kako reći. Ja ne znam da ste vi to radili kao mali, ima tu puno djece, ne znam da li ovdje to i da li se ovdje smije to raditi, ali mi smo to radili kao mali, živio se u Osijeku, bilo je puno zgrada. I znate kako je lijepo, odete kod zgradi, samo ako pozvonite na par zvona, izbrišete. I onda ljudi izađu gledaju ko je dolje, nije bilo portafona onda, znate, nego morate izaći na prozor ili neki izađu pa gledaju ko to njima zvoni. A mi smo već ono u dnevnom boravku i uživamo i smijemo se. I onda pitaju ste to bi bilo, no, ne, ne, nismo, nismo. E, gotovo. Još malo. I to je problem današnjice. Mi dođemo kod Boga i kažemo, Bože, hvala ti što si me danas čuvao i čuvam me danas na poslu i Bog tamo mi kaže, e, sad ću ja tebi nešto specijalno reći danas, imam za tebe posebnu nalog danas što trebaš napraviti ili ću te upozoriti ili ću ti dati ovoga ideju kako da riješiš problem na poslu, a mi već u autu, mi smo već na poslu i nema ništa. A Bog je tamo izašao da priča s nama, da nam kaže tajne. A nas nema. Samo dođemo do vrata, pokucamo, Bože, ja sam tu, vidimo se. To je problem današnjice. Pre zauzeti smo. I onda Bog nama ne može dati tajne. A to je tako spontano. Pazite, Petar uopće nije tražio viziju. On se samo molio. On je došao i molio se. I onda je dobio ideju. Jednostavno, toga je kopkalo i dobio je ideju. Samo od sebe. On to nije tražio. Kao kad Mojsije odlazi na brdo, isto na krov planine, odlazi u prisutnost Božju. Bog mu daje nacrt. Bog mu daje nacrt. Kako izgraditi svetište? Daje mu tajne. Što treba napraviti? Isto tako, Noja. Kaže mu Bog, bit će potop. I molim te, sagradi lađu sagradi lađu. On mu daje viziju u samoći, u tajnosti. Daje mu rješenje problema u kojem će se cijeli svijet naći. I on dobije nacrt po kojem gradi Noju Arku. A sad je mene pitanje, ja to jako volim reći, jer svi mi gradimo neku lađu. Svi mi imamo svoju viziju i svoj nacrt po kojem mi gradimo svoj život. Svako od nas. Noje je imao lađu za spašavanje i to za spašavanje i životinja i ljudi dakle za spašavanje misijska lađa moje pitanje je kakva je tvoja lađa kakav je tvoj život kakav je tvoj život zato što postoje danas mnoge lađe različite u crkvi ja vidim mnoge lađe i vidim recimo lađe kruzere onako elitne luksuzne jahte Dođe u crkvu, pojavi se, fino se sredi, haljina lijepa, našminkana frizura. Uh, samo se pojavi i zbriše. A njemu je bitno ili njoj da je samo zabava. Dakle, ići od mjesta do mjesta, putovat, uživati u ovom životu. Lijepo nam je, družimo se, žene, muški, cuga, igre. I život ide, a za spašavanje ljudi ja nemam vremena. Ja nemam vremena jer ovo je bitno. Onda imamo sljedeći brod, brod, brod teretnjak koji nosi teret. To je onako radni brod. Koji je ono, to je ogroman brod i sad dok njemu kažete dođi u crkvu dok se on pokrene, znate koliko njemu treba, pol dana dok se okrene, zato što je preopterećen. Tako i ljudi koji su preopterećeni, ne mogu oni ni razmišljati o misiji jer nose veliki teret, breme svega, i njega dobit da spašava ljude, nema šance. Ima takih puno. Ja znam da i Kanada je radna zemlja. Ali Bog nije namijenio da čovjek tako ima život. Isto kao ratna mornarica. Znate da ima i takih u crkvi. Nešto ga pitate, odmah puca po vama. <laughs> ima takih puno. Ili ako nije onako kako bi ja, to jest suprotimo se u mišljenjima, onda će pucat po meni par godina po pastoru. To je, ima takih, a pazite, znate kojih ima najviše? To se uvijek smiju kad kažem. Znate kojih ima, ima najviše podmornica. Takih ima najviše u crkvi. Nažalost, ja samo govorim realno. A to sam ljudi, uzmu onaj periskop, pogledaju šta se dešava u crkvi, sve znaju što se dešava i na internetu isto. Sve oni prate, ali nigdje nisu. Nema ih nigdje. Kad se hoćeš osloniti na njega, on je nesto. On ne postoji. Ali pod, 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 vodom oni sve znaju, sve prepričavaju na ručku. Znaš kako je bilo danas? Joj, ne valje ovo. Joj, pastor je predugo imao. I imat ću možda. Pastor, ručak, pa joj, a znaš šta je vas kuhala? Kako je? To je bilo bljuta ovo, je je to malo posoliti. I to su razgovori u podmornici. To su razgovori u podmornici. A takih ima, znate koliko? Godinama su ispod, a kad treba nešto napraviti za crkvu, za Boga, on samo potone i onako ga se ne vidi. I on ode i nikome ništa. Samo uvuče. Ko puž. U svoju kućicu, Pusti me na miru, Isus će uskoro doći i onda će sve biti dobro. Super. Takih ima jako puno. A znate kako je on imao lađu? On je imao lađu za spašavanje. I sada Bog kaže Petru, Petre, ja zapravo moram tvoju lađu nadograditi. Ti već odličan posao radiš, ali ja ću tebe sad nadograditi da ti budeš još bolji i da ti rađeš još više roda. Jer znate šta kaže Isus? Koji na meni, na trsu pravom, ja pročišćavam svakoga da rodi još više čega? Roda! Da još više rodi. I kad ja pogledam svoj život, svoju lađu, pa ja ne mogu reći da stalno napredujem, ja stalno idem gore-dolje. Ali Božja želja je da ja kao pojedinac i kao crkva na kraju krajeva idemo uvijek da rađemo sve više sve više da moj odnos s Bogom bude što kvalitetniji, da moji plodovi budu što rodniji, da moja služba bude što plodonosnija, da se ja razvijam jer kršćanski život je razvoj, ako smo zaostali znači da nešto ne štima. Djete raste i vidite, rastu brzo djeca i razvijaju se. Tako je kršćanski život, mora se razvijati, a mnogi su ostali u osnovnoj školi, kaže Pavle, pa vi ste još na mlijeku, kad ćete odrast više. A to sve je bazirano na ovom prvom principu. Nemamo vremena za Boga. Onda nemamo ni snage niti da se borimo protiv grijeha koji nas zaslijepi. I onda normalno da se prepustim svom načinu gradnje lađa, niti ne želim da mi govori da je moja lađa drugačija nego što bi trebala biti. Ti trebaš imati drugu lađu. A to je teško reći ljudima. Ali evo, hvala Bogu, Biblija zato tu da nas ona usmjeri. Idemo dalje. I sada, na tajnom mjestu, Bog kaže Petru, Petre, ja imam za tebe viziju. Molim te, ove životinje sada koje ćeš vidjeti, uzmi kolji i jedi. Nemoj, gospode, pa ja nikad nisam jeo krokodila. Neću jest. Evo, danas je zajednički ručak, ja sam jučer bio vrijedan, iskuhao sam... Ko je ovdje vegan? Ima neko da je vegan Ovdje. Evo ima, par, evo ima par vegana, odlično. Ja sam posebno za vas, pazite kako vam, da li vam se sviđa ovo, ja sam jučer kuhao gulaš od pande, dakle panda, znate što je panda? Kako vam se sviđa ta ideja da jedete pandu? Ili zmiju, Narezu sam šnicla od zmije. Jel vam to fino zvuči? Jel bi vam pomirisali to? Ne bi e vidite vi se tako odvratno vam je to normalno da je odvratno taj osjećaj gadosti odvratnosti takav osjećaj je petar imao prema svim ljudima koji nisu židovi svi židovi su imali takav stav prema drugim ljudima oni su psi oni su nedostojni oni ne želim ni pričat s njima ne želim ga ni pomirisat takav stav su imali i sad Bog kaže njemu, Petre, pa daj uzmi krokodila, ajde, pojedi ga. Ne, gospod, ja to neću, nema šance. A Bog njemu kaže, ajde, Petre, ajde, Petre. I sad idemo na drugi, drugi korak. Ne znam da li ste zamijetili koliko put je Bog to njemu rekao. Tri puta. Tri puta Bog njemu ponavlja istu stvar. A to znači sve skupa četiri puta mu je rekao, Petre... Ja sam prvo mislio ono jedanput, Petru bilo dosta jedanput ali ne. Baš zbog toga što je specifična vizija bila, njemu nije bilo jasno. U čovječe, pa šta ja to trebam raditi? Ja sam zbilja zbunjen. I neka će Bog nama dati ideje koje su van naše pameti, koje moramo napraviti, nešto novo. Nešto novo, zato što nama trebaju nove metode. Jelen White kaže, molite se posebno u velikim gradovima. Molite se specijalno da vama Bog da ideju što trebate raditi. Ja ne znam što vi trebate raditi, ali znam da vam Bog želi dati ideju i viziju za ono što vi trebate napraviti. Kaže, nađite par ljudi koji će se moliti posebno za to i nađite viziju za vašu crkvu. I Bog će dati. Evo kao što smo vidjeli. Možda će to biti nešto novo, zato što... Evo, novo je. Imamo i mi novo, <laughs> Čolić. <laughs> Nešto će nam dati Bog novo. I trebalo je njemu četiri puta da to čuje. I vjerujte mi, kad se vi molite na molitvi i kad se obraćate Bogu, Bog će vam ponoviti dok vam ne bude jasno. Dakle, više puta će vam ponoviti što trebate napraviti. I tu je greška kod mnogih, zato što kao ona baka kad je išla na put i kaže, gospode, pokaži mi put kojim trebam ići. Da li trebam ići desno ili lijevo? I ona baca kovanicu. Ko I svaki put se okrene desno i kaže, joj Bože, daj još jedan put. Joj Bože, daj još jedan put. I onda kad je konačno bilo, e, konačno si mi odgovorio. A tako mnogi danas donose odluke po pitanju posla, bračnog druga, važnih odluka koje imaju kovanica i ono, samo malo da ima ono što bi ja htio, Idem lijevo. A onih deset puta što je Bog rekao da idi desno, to, to ću zanemariti. A Bog će nam uvijek dati nekoliko puta potvrdu što trebamo raditi. Tako je meni bilo. Ja sam se prošle, prošle godine, u ovo doba nekako je to bilo, baš sam se molio, nisam ja ni znao, ovo sam tek poslije napravio propoved, Bože, daj mi viziju, šta da radim? Šta da radim? Šta želiš da radim? U Zagrebu. Šta da radim s mladima? I molio sam se tijan dana i proučavam Bibliju, ja sam shvatio, kao što sam i na saboru prošli vikend govorio, svi naši problemi, znate gdje imaju korijen? U duhovnosti, u našem odnosu s Bogom. I ja razmatram tu situaciju i gledam koliko puta u Bibliji, ja sam proučao Bibliju i 40 puta, ne, 40 dana. 40 dana se ovoga, Isus priprema za službu, 40 dana Ilija, 40 dana Mojsije, Stalno se 40 dana spominje. I ja si dobijem ideju kako bi to bilo dobro da mi napravimo molitvenik onako baš da kažemo, Bože, evo ja hoću biti na molici dok me ti ne blagosloviš, pa idemo mi sa 40 dana se moliti. I ja odem kod svoje vođe mladih, to je jedna mlada djevojka koja je zbilja ono, odlična. I ona je vizionar i zaista je predivna. I ja njoj kažem, čuj, ja imam ovu ideju, evo, za jesen to je bilo odlično. A ona je baš išla na neki koncert. I ona meni kaže sutra dan, kaže, ja sam samo pred glavom imala broj 40. Ja se nisam mogla fokusirati na ništa. Samo mi je 40 bilo pred glavom. I ona ide dalje. I njezin zamjenik, ona kaže njemu, daj moram ti reći jednu ideju što mi pastor rekao. I kaže ona meni, njemu, 40 dana, to bi možda bilo dobro. A on kaže, znaš šta ću ti reći? Ja sam već sam imao 40 dana moliti u proteklom periodu i to je bio takvi blagost za mene osobno, ajmo mi to sa svima. A ja sam bio tako skeptičan. Znate kakvi je tijan dana molitveni i ono mladi neće ni na to da dođu. A sad će 40 dana. Jako smo bili skeptični šta će biti. Ali Bog nam je dao potvrdu. Meni to je to bilo tako interesantno što je Bog nas sve, sve osvjedočio da idemo u tom smjeru. I mi smo išli s mladima i to je bilo tako predivno, tako blagoslovljeno. Mladi su uživali. To je bilo jednostavno predivno. Imali smo sad krštenje zbog toga. Jedna djevojka koja inače nikad ne bi bila krštena u takvim okolnostima, ona se krstila. Ona nije ni htjela doći na taj sastanak. I onda je došla jedanput i bila je do kraja i sad se krstila prije dva mjeseca ili mjeseci i po koliko već prošlo. I to je bilo predivno. I onda smo to ponovili sa cijelom crkvom velikih smo imali blagoslova, iskustava, ali treba se pokrenuti, treba doći kod Boga, jer kaže nama Biblija, ako se moj narod pomoli, ako potraži lice moje, ako odbaci grijeh, ja ću iscijeliti zemlju. Ja ću iscijeliti crkvu. Ako se moj narod pomoli i potraži lice moje, uklani se zlih svojih dijela to je bože obećanje i mi smo se toga držali ja se i dalje toga držim i to bog radi dakle bog će nam ponoviti više puta i onda treća stvar što smo vidjeli bog je vladar okolnosti to je treća trebamo samo otvoriti oči da vidimo okolnosti kako bog radi petar je bio zbunjen petar je bio zbunjen i on silazi dolje zbunjen još uvijek mu to nije jasno međutim u tom trenutku dolaze ljudi i kažu mi trebamo Petra. Ma ko ste vi? On bi njih otpilio, on bi njima zalupio vrata da nije dobio viziju. I sad pazite, Bog šalje s jedne strane ove ljude, a s druge strane kaže Petru, e, ti idi kod njih ljudi, vidi kako ih lijepo spaja. A nema boljeg tog događaja nego obraćenje Maje, Šoše, za nju niste vjerojatno čuli, ali to je iskustvo tako meni predivno da vidite kako Bog radi dan danas. Dakle, ona je živjela u Zadru. I to je to je iskustvo jedno ima 15 godina. Ona je živjela u Zadru. I jedne večeri ona gleda TV, a na TV-u su snimili našeg jednog brata, Žižak Stjepan, koji je imao emisiju Postolar i Bog. Ja sam još bio na teologiji i mi smo išli gledati neku utakmicu, pa smo slučajno prebacili i vidim ja njega. Uv, čovječ, što on radi na TV-u. Kad on on, on onak u najgledanijem vremenu, u osam, od osam do pol 9, 9, on je tu imao, od pola, pola, sata je govorio o svom životu i o Bogu. I kako on svjedoči. I on je tamo govorio o suboti, o sve živo, ono, adventistički, onako, baš ono, bez cenzure bi rekli. Ja gledam i ne mogu vjerovati. A u to isto vrijeme, ova djevojka gleda tu emisiju. I ona zbunjena. I gleda ona i dirnuta je s tim čovjekom. I ona putuje u Zagreb, nakon dva, tri dana, sjećam se sad, nije ni bitno, ali ona putuje u Zagreb i dolazi u Zagreb. I ona odlazi u Zagreb, u katedralu. I ona se moli, Bože, ako je to zbilja istina, što sam ja čula na televiziji, ja bi tako voljela sresti tog čovjeka. Ja bi ga htjela sresti u To koje da ja kažem ovdje, ja bi Tonija Kukoća htio sresti, ono, ili... Baš je ono realno. Ja bi ga htjela sresti. Ona se moli Bogu. I ona izlazi iz katedrale, a pazite, a, a on na ulici. A on na ulici. A sad pazite šta se njemu desilo. On sjedi u autu, on sjedi u autu i čeka nekoga, ne znam, i on se kaže, ja sam se parkirao, ne znam ni šta trebam tamo raditi. I meni kaže glas, kaže, izađi iz auta. Izađi iz auta. A meni se ne da, kaže on, šta ću izlazit bez veze, nikog tu, šta ću sad bez veze. I njemu kaže glas, izađi iz auta, stani tamo. I on samo stoji i staje, čeka, šta će sada? I evo ti ona dolazi. I vi kad slušate to iskustvo, ja sam toliko zadivljen kako Bog radi. I oni su se sreli i onda su pričali i ona je krštena danas i ima dijete i u crkvi, su i predivna jedna obitelj i njezina mama se krstila. Predivna, znate kakva iskustva ona isto ima sad. Bila je ona sad na, u posjeti i to je jedno predivno iskustvo kako je Bog doveo njih u kontakt, jer Bog vodi okolnosti, pa to nije slučajno bilo. To nije bilo slučajno. Bog vodi okolnosti. Iz ničega Bog daje ljude. Bio sam u posjeti nedavno kod jedne naše sestre i ona mi priča, kako, ja pitam, kako, dobro, kako ste vi došli u crkvu? I onda ona meni kaže da je zapravo suprug, nisu ga htjeli, niko od vjerskih zajednica ga nije htio sahraniti. I onda on došao u našu crku kaže, bi vi mene htjeli sahraniti? Kuca na vrata. I kaže, pa bi, zašto ne? Ja isto sve mogu, nije problem. Ali kak je došao u crku, onda je počeo dolaziti na predavanja i oduševio se. Jer mi smo mu govorili šta će biti poslije sahrane. Tako da je on počeo dolaziti u crku i ona se krstila. I ja nakon te posjete kažem, Bože, pa daj meni nekog da meni pokuca neki tako, ono, na gotovo, ono, što, neko ko ono grize, znate šta je muka, je stalno nekog ono tjerati. daj, daj, Biblija ti super, je super, ono, Bog ti je odličan, daj mi Bože više nekog ko grize onako da je zapaljen za, za Božju riječ. I izbilja, sljedeći dan meni čovjek kuca na vrata, ne možete vjerovati, evo, to je moje iskustvo od prošle godine, čovjek mi kuca na vrata, kaže, ja sam našao traktat, od vas tu piše isto tako, suboti sve, on proučao već godinama, ima iskustva, i bio sam već par puta kod njega i sad sam mu dao pošto je on htio stariji čovjek malo pa ne može stalno putovati cijelu sam mu dao našu doktrinu on to fino proučava i on se sprema i ja znam da će bog njega spremiti i ću ga kad bude određeni trenutak ali bog je odgovorio na molitu znate kak je to dobra stvar baš ono odlično i sad je ono što, što bog od nas želi pa vrlo jednostavno kad mi počnemo osobno s bogom onako kako treba mi ćemo dobiti i volju i želju da spašavamo ljude. Jer Bog želi da od nas napravi ljude, lađe koji spašavaju. A to je problem što mi to malo zaboravljamo. Evo što kaže prva Timoteju 2.3. Kaže, to je dobro i ugodno pred Bogom, spasiteljem našim, koji hoće da se svi ljudi spase i dođu do potpune spoznaje istine. Bog hoće da se svi ljudi spase. I njemu trebaju ljudi, njemu trebamo mi. Da ljudi spoznaju istinu, mi mu trebamo. E sada mi moramo imati viziju sebe, viziju sebe. Mi smo ti vizionari, mi smo ti misionari, mi smo ti ljudi koji bismo trebali u ovom svijetu reći i spoznaju istinu da im damo. A tu mi malo štekamo. A čitao sam baš ovaj tjedan primjer gdje je čovjek vozio vlak. Vozio je vlak i kako je vozio, desilo se to da čovjek mu je mahao sa zastavicom, sa crvenom zastavicom, da stane. Međutim, on nije stao i došlo je do strašnog sudara, ali pri tog sudara on je iskočio iz vlaka ili vidio šta će biti. On je iskočio, mnogo ljudi je bilo ozljeđeno, ali poslije je bilo suđenje. Su i sad ko je bio kriv dakle ko je bio kriv ovaj je mahao a ovaj nije stao i sad su na ispitivanju rekli pa dobro šta vi radite Koji je tu kriv kaže on ja se ispričavam on je mahao sa žutom zastavicom a ovaj kaže ne ja sam mahao sa crvenom zastavicom ja da sam vidio crvenu zastavicu ja bi stao ali ti si mahao sa žutom zastavicom i tako su se oni svađali i onda su ih stavili na poligraf da vide ko govori istinu, a ko govori laž. Obojce su govorili istinu. Ovaj je vidio žuto, a ovaj mahao sa crvenim. I onda su rekli, pa dobro, ajmo mi vidjeti zapravo što si ti to mahao. Daj ti nama pokaži tu zastavicu. I on je tu zastavicu donio. Ta zastavica je bila crvena, ali zbog vremena i zbog nečistoće bila je prljava ona je požutila i on je u svojoj glavi znao da je to zapravo crvena zastavica a mahao je sa žutom i zbog toga je bila velika šteta moje pitanje je sljedeće odnosno bog nam postavlja pitanje ovog jutra s kakvom zastavicom ti mašeš ovaj svijet srlja u propast ljudima treba spasenje. Da li si ti čistog srca pred Bogom? Da li tvoje svjedočanstvo ima kredibilitet? Jer mi možemo mahati sa istinom koliko god hoćemo, a ne živiti po njoj. A Bog jedva čeka da nas pročisti, da nas očisti, da budemo sjajni, da budemo odraz njegovog karaktera. Bog jedva čeka to, jedva čeka da uđe u naše živote i da nas tako promijeni, da budemo na blagoslov. Da budemo na blagoslov. I znaš će samo nadirati ta Božja ljubav, nadirat će Božji karakter. A to je ono što Bog želi, da mi budemo ljudi, puni ljubavi. To je ono što se meni desilo s 18 godina. Kad sam se obratio, znate, ja sam bio jako opterećen što nisam savršen. To je jedna velika džavolska obmana bio mi je veliki pritisak. Slušam Ellen White, slušam Bibliju. Ja sam ovdje, a norma je ovdje negdje. Ja moram biti onako savršen. A ja gledam svoj život i meni toliko toga fali. Ja sam bio toliko opterećen. A Bog kaže: "Ma gledajte ti mene", svejedno sam ja bio opterećen. Ali znate šta? Kad sad vraćam se u to doba, Ellen White kaže, savršenstvo kršćanskog karaktera je onda kad iz nas Nadire, izvire ljubav prema drugim ljudima. To je savršenstvo karaktera. A ja sam bio opterećen, joj, fali mi ovo, vidi kakav sam ovo, a iz mene je izviralo. I tako je izviralo da jednog jutra, jednog dana, jednostavno Bog meni kaže, pa ajde, budi malo od koristi. Pa šta da radim? A tamo ima lječilište, živio sam u Stubičkim Toplicama, ima lječilište, a bio je Božić. I ja sam jednostavno dobio ideju, vidite kako to ide jednostavno. Ja nisam nikog ništa niti pitao, ni za dozvole nisam pitao, ništa. Ja sam fino ovo, otišao, kupio sam naranđe, nisam imao ja puno novaca, ali šta sam imao, imao sam. Uzeo sam naranđe fino, časopise, znaci vremena, normalno. I fino ja u lječilište i dođem tamo i kažem, dobar dan, ja bi danas posjetio sve one bake koje niko nije posjetio za Božić. I bio sam kod jedno četiri, pet žena. Jedna me pitala, jesi ti Isus? ja sam rekao, normalno. <laughs> Šalim se. Znate kako je to bilo dirljivo? Meni se boja glasa promijenila kad sam bio kod njih. Ja sam zbilja osjećao sućut prema njima, jer su sami. I ja sam njima govorio, znate šta, vi niste sami, pa Bog vas voli nema veze što je sad kraj vašeg života i neki nisu ni mogli pričat ja sam njima rekao bog vas voli postoji bolji svijet i evo ja sam samo poštar koji ja vam je donio radosno vijest da vas bog voli ništa drugo ja drugo ništa nisam govorio ali ja sam izašao tako ispunjen i blagostavljen i to je bila moja služba a to je vizija kad vidite potrebu, a Bog vam da, tako jednostavno. A Bog želi pročisti tako naše srce, da iz nas izvire, pa Bože, šta da ja radim za tebe, šta da ja radim za tebe. Ništa ne valja na silu. Ako ok? ja vam kažem, vam sutra ljudi, knjige davati ljudima, normalno da vas moram tjerati. Jer to jednostavno više nije niti aktualno, niti prirodno, nego onako kad vas Bog iznutra promijeni. Kad vi imate čežnju, daj mi Bože da ja spašam. Ja sam htio ljude ovako na cesti, e, Isus dolazi čovječe, tako sam ih htio prodrmati. A to je, to je pravi stav kad vama se stalo do ljudi, a kad im je stalo do ljudi onda ćete imati viziju, znate kakvu viziju? Pa Bog ima tisuće milijarde načina kako doći do ljudi. Mi moramo biti sol u ove ovoj zemlji, a sol ćemo biti samo ako Isus Krist prebiva u našem srcu. On će očistiti naš karakter, on će pročistiti naše motive, on će očistiti naš život i mi ćemo biti puni Duha Svetoga, kao spužva, s vremenom samo ćemo iz nas iscijediti sućut, ljubav, mir, strpljenje i sve ostale rado, rodove i darove koje Bog daje, a to će se desiti onog dana kad kažemo Bože, uđi u moje srce, kao što je bila pjesma zbora, baš se fino poklopilo, Bože očisti me, očisti. I David kaže, čisto srce, 51. psalam, čisto srce stvori mi Bože. Čisto, to je Boži dar. Čisto srce je Boži dar. I to čisto srce Bog želi nama dati. Bože, stvori meni čisto srce. Ja želim imati viziju za moj život. Ja želim nešto napraviti za tebe. Daj mi Bože to. Ja bih vas pozvao da u današnjem danu, sutrašnjem danu, ali najbolje danas, da odete na svoje tajno mjesto. Ne morate na krović, ali da idete na Tajno mjesto gdje ćete pitati, Bože, što želiš da ja radim za tebe? Ja želim raditi nešto za tebe. Konkretno, daj mi ti viziju. I vjerujte mi da će vam Bog dati. Bog će vam dati svakom od vas pona osob. Mene Bog pozvao u službu pastorsku jer sam ga pitao što da radim. Ja ne znam di će vas pozvati, ali ima jako puno potreba oko vas, u vašem susicu, u vašem domu, što treba napraviti. U vašoj crkvi ima puno potreba. Bog jedva vas čeka da da ga pitate. Bože, daj mi viziju. A prije toga nam Bog treba dati čisto srce. Bože, daj mi čisto srce. O tome će nam pjevati i naša željka o potrebi za čistim srcem. Bog jedva čeka da nam da čisto srce, da nas obuče u bijele haljine i da u zajednici s njim dovršimo dijelo koje nam je povjerio. Amen. Možemo se ustati na molitvu. Dragi oče, tebi smo zahvalni što ti imaš predivne planove za naš život. Ti ga želiš pretvoriti u Disneyland. Gospode, kad radimo za tebe, toliko radosti doživljavamo, toliko ispunjenosti doživljavamo i daj nam u našem srcu radost da spašavamo ljude. Daj nam čežnju Daj nam tu žar da trčimo nazad i da spašavamo ljude. Gospode, učini da naša srce budu otvorena za sve ljude. Da služimo kao što si Ti služio. Daj nam, Gospode, viziju. Otvore nam oči što da radimo konkretno, gdje da se mi uh, nađemo, gdje da naš dio tereta bude na leđima našim. Ti nas, Gospode, upotrijebi, mi Ti se predajemo, a Ti naš život očisti, pročisti. Oprosteno je za propuštene prilike i daj da u buduće vučemo jaram Tvoj koji je lagan i sladak. Nauči nas, Gospode, da u Tvoj prisutnosti su veliki blagoslovi i da je u Tvoj prisutnosti izvor smisla života, da je u Tvojoj prisutnosti ljubav i sigurnost. A to nam svima fali. I daj nam, Gospode, mir u srce da sve što radimo, radimo Tebi na slavu. Sakri nas Ti, Gospode, u križu svom, u svojoj krvi, i daj da iz dana u dan sve prisne hodamo s tobom, a da to se osjeti i da se to vidi u našoj obitelji, u našoj crkvi, na našem poslu, u prometu, gdje god da se nalazimo, da se vidi, da svjetlimo i da jasno pokazujemo koliko je sati, da jasno prikazujemo koje je vrijeme noći, a to je vrijeme kad ćeš ti uskoro doći. Gospode, dođi uskoro i daj da vidimo tvoju slavu, a da onda nam pomozi da svijetlimo punim sjajim i da crkva u Torontu blista puninom duha svetoga. Blagoslovi svakoga, svu djecu, sve mlade, sve stare i gospode daj radost i krštenja i službe i pastora Gorana posebno blagoslovi i neka tvoj narod se ujedini ovdje i da svi skupa u zajedništu radimo na tvoju slavu. Hvala ti na tome u Kristo ime. Amen.